Cijene gledateljice, poštovani gledatelji, dragi hrvatski branitelji, evo nas u 101. izdanju emisije na prvoj crti obrane domovine Hrvatske. Večeras ćemo pričati o krvavom Uskrsu, o pogibi prve žrtve Domovinskog rata našem Josipu Joviću. S njim tada u tim trenucima bio je naš večerašnji gost emisije. On je umirovljeni satnik Hrvatske vojske Željko Tošić Pajo, čovjek koji dolazi iz Drniškog kraja, iz Oklaja, podno planine Promine. Dobro večer, poštovanje satniče. Evo, hvala što ste došli, potegli iz vašeg, našeg Oklaja ovdje večeras u studiju televizije Jadran. Dobro večer, pozdravljam televiziju Jadran i sve gledaoce. Ova vaša televizija je jako gledana jer ste jedna od rijetkih televizija koja prikaziva emisije o braniteljima. Jako je gledana. Samo jedan mali ispravak. Ja sam iz sela Razvođa kod Oklaja. Da. Je to sve nek isto, se zna i to. Nek se zna. Jedno selo Razvođe u kojem je bilo miješano stanovništvo i nije nam bilo lako. Da. Pratite prvu crtu, ali pratite, rekli ste, i mnoge emisije Televizije Jadran. Tako je. Televizija Jadran daje jako lipe svoje emisije sa raznim prilozima, da li samo o braniteljima, o obljetnicama raznih postrojbi. Ovom prigodom želio bih čestitati godišnjicu specijalnoj policiji BAT i 9. bojnoj HOS-i koji su nedavno imali svoje godišnjice. Da, a sad Satnić, evo, predlažem da pogledamo prilog što smo ga snimili ove godine i vi ste zajedno bili s nama na Plitvicama, pa se odmah jasno vraćamo u studiju. Na Plitvicama se okupilo mnoštvo kako bi se obilježila 25. godišnjica pogibije prvog hrvatskog redarstvenika Josipa Jovića. Ove godine političari nisu bili u prvom planu. Uz obitelj najveću pozornost i počast dobili su sudionici akcije na Plitvicama Lučko, Kumrovec i Rakitje. Prvi nakon obitelji Josipa Jovića vijenac su položili učenici osnovne škole Plitvička jezera, a nakon njih izaslanik predsjednice Ante Deur, predsjednik Hrvatskog sabora Željko Reiner, prvi potpredsjednik vlade i predsjednik HDZ-a Tomislav Karamarko, ministar unutarnjih poslova Vlado Orepić sa suradnicima, članovi generalskog zbora županijske i lokalne vlasti, kako Ličko-senjske, tako i Karlovačke županije, te mnogobrojne udruge proistekle iz Domovinskog rata. Izaslanstvo naše Splitsko-dalmatinske županije predvodio dožupan Luka Brčić. U ime Splitsko-dalmatinske županije i ove godine smo došli odati počast žrtvi prvog hrvatskog redarstvenika i prvog poginulog branitelja za obranu i suverenost Republike Hrvatske Josipu Joviću, čovjeku koji je iz Imotske krajine i Splitsko-dalmatinske županije, i preko njegove žrtve dajemo poštovanje svim hrvatskim braniteljima iz naše županije, iz cijele Republike Hrvatske, imajući uvijek na umu da su upravo hrvatski branitelji oni poginuli u temeljima stvaranja Republike Hrvatske. General zbora i sudionik akcije Josip Lucić pobrao je najveći pljesak prisutnih, koji je između ostaloga rekao: "Mi, branitelji, zahtijevamo brzo i odlučno političko djelovanje donošenjem zakona i normi nužnih za pokretanje gospodarstva, zapošljavanje naših mladih, oživljavanje bogatstva i potencijala naše domovine. Nema više vremena za prazne rasprave, isprike i alibije. 25 godina neobrađene zemlje, neiskorištavanje mrtvog kapitala, zaleđena cijela naša povijest i sva vrijednost koju su generacijama naši očevi i djedovi stvarali. Vi, izabrani, shvatite da je narod došao do krajnjih granica izdržljivosti i strpljenja, jer biste mogli biti odgovorni ako se proces izmakne kontroli. Još uvijek vjerujemo, ali nismo spremni dugo čekati. Stotine tisuća nas koji smo ovu državu stvorili, vrlo smo nezadovoljni. Ovo nisu moje prazne riječi, ovo je poruka hrvatskog naroda koju mi svaki dan slušamo, mi koji smo izniknuli iz tog istog naroda. Ova država mora se pokrenuti, to zahtijevamo mi koji smo je stvorili u krvi i suzama. Dosta je više fašizma i antifašizma, dosta je zajedničke obrane svih hrvatskih krajeva kada smo se obračunavali sa posljednjim fašizmom u Europi, srpskim fašizmom koji je prouzročio nesreću u Sloveniji, Hrvatskoj, BiH i Kosovu. Okrenuo se budućnosti, za nju je živio dao Josip Jović i tisuće hrvatskih branitelja", naglasio je Josip Lucić. Ministar unutarnjih poslova Vlaho Orepić je posjetio je kako je ovo tužan, ali ponosan dan za sve hrvatske policajce, a na kraju se obratio mladima, pozvavši ih da nastave ljubiti domovinu, kako je to i radio sam Josip Jović. Tog kobnog Uskrsa te samog tijeka redarstvene akcije se prisjetio savjetnik hrvatske predsjednice, sam ratnik Ante Deur. Sigurno jedan poseban događaj za cijelu hrvatsku državu, za sve njezine državljane. Ovo je početak, jedan put oko koji se nažalost se događao. Od Uskrsa je počela jedna krvava priča koja se dešavala 1991. godine u Hrvatskoj državi. Već do 10. mjeseca 1991. godine mi smo nažalost imali desetine ubijenih civila, policajaca,
nešto što je išlo u jednu strašnu priču. Evo danas, mladi ljudi koji su danas ovdje bili su u godinama kao onom vremenu kad smo mi bili 1991. godine. I to je pokazatelj da Hrvatska želi mir, jedno dostojanstvo, zajedništvo. Kao 1991. godine kada se hrvatski narod cijeli skupio u zajedništvu za obranu Hrvatske države, danas je potrebno jedno zajedništvo preko Uskrsa, preko ovog događaja, da gradimo jednu novu kvalitetnu europsku Hrvatsku. Prvi potpredsjednik vlade Tomislav Karamarko u svom govoru istaknuo kako je Domovinski rat naša trajna obaveza, a prisjetio se svega onoga što je prethodilo krvavom Uskrsu. Posljednji govornik je bio predsjednik Hrvatskog sabora Željko Reiner, koji je još jednom iskazao zahvalu obitelji Jović što nam je podarila istinskog junaka, a istaknuo je da je krvavi Uskrs bila samo najava onoga što će se događati iduće 4 godine u borbi za oslobođenje okupiranih teritorija. Na Plitvicama je nazočan bio i naš ugledni povjesničar Ante Nazor, koji je još jednom odao počast prvoj žrtvi Domovinskog rata. Prvi poginuli branitelj u Hrvatskom ratu i simbol zapravo svih onih koji su u Domovinskom ratu dali život za Hrvatsku, za slobodu, za sve nas na kraju krajeva. I evo, danas i dan uvijek iskoristimo za odat poštovanje takvim ljudima i njihovim obiteljima koji su zajedno s njima pretrpjeli žrtvu u Domovinskom ratu. To je samo dokaz da je ovo uskrsnuće Hrvatske države nažalost bilo krvavo i da je evo ta simbolika krvavog Uskrsa upravo u tome. Treba poštivati njihovu žrtvu i treba očuvati one ideale zbog kojeg su oni poginuli. I ove godine brojni hodočasnici, maratonci te biciklisti na svoj su specifičan način odali počast hrvatskom junaku Josipu Joviću. Na kraju je vojni ordinar Jure Bogdan održao misu za Josipa Jovića i sve poginule branitelje u Domovinskom obrambenom ratu. Vratili smo se tu, sjetili smo se kako je to bilo prije 25 godina, na jedan veleban način, najprije 33. obljetnica Josipove smrti u njegovom Aržanu. Nažalost, prije par mjeseci i majka Marija je preminula. Sutradan 31. bili smo zajedno u Plitvicama i uvijek se lijepo sjetiti koliko je god tužno. Je, lijepo se sjetiti, samo kad odlazimo tamo da se poklonimo prvoj žrtvi Domovinskog rata i ujedno da se vidimo, da se susretnemo sa svojim kolegama, da se ispričamo, da se sjetimo. Neki čak dovedu i svoje obitelji. Tako da moramo i dalje nastaviti pričati o našem ratu. Gospodin Tošić, evo, recimo to tako, mnogi drniški domoljubi prihvatili su poziv prvog hrvatskog predsjednika uključiti se u pripreme za stvaranje hrvatskih sigurnosnih snaga. Jasno, vi ste jedan od tih 5.11.90. u svojoj 25. godini došli ste u Rakitije gdje se formiraju Tigrovi iz Rakitija. Čovjek se iz, rekli smo, kraja miješanog stanovništva. Kako je bilo živjeti prije 90. u razvođu u drniškom kraju gdje je bio određeni postotak i Srba pravoslavnog stanovništva? Pa bilo je lijepo živjeti. To sa naše strane, mi to nismo toliko gledali. Išli smo, družili smo se zajedno, sve radili, išli u školu. Isto nam je polje. Susrećali se u vinogradu, pomagali jedni drugima, ali odjednom se osjetio neki, kad je njih bilo više, onda je to druga priča, onda su oni znali reći u svojim nekim šiframa kao koji je ovaj, koji je onaj, ali to manje bitno, nego je bitna stvar da su oni te 90. godine kad je krenula Balvan revolucija, oni su odlazili, nestali, išli po tim barikadama, kud koji. I počeli su minjati govor. Znači, oni i danas pričaju sa Ekavicom. Oni su tada pričali isto kao i mi Ikavicom. Ikavicom normalno se ponašali. Međutim, prvi hrvatski predsjednik uputio je poziv za formiranje prvih redarstvenika. Ja sam jedan od tih koji se javio. Bio sam ponosan na to. Najviše tad me bilo strah kad smo bili na liječničkom pregledu. Da li ćemo proći. Znači, svih nas gledali smo svoje te kolege koji su se vraćali od doktora i čekali su rezultate. Tad smo, nazovimo, bio nas je veći strah nego nekada u nekim akcijama. Da li ćemo proći? Da, dosta liječnički ljudi iz našeg grada Splita također, vaša dva prijatelja, njih moramo svakako spomenuti, i Bebić i Lela su gotovo na svim obljetnicama kao prije 25 godina uvijek s vama. Tako je.
uvijek tu nema pozivnice. Pozivnica je ujutro. Ujutro se čujemo di si dokud si stigao. Znači, nema to dan prije, mjesec dana prije pripreme ovo ono. Ujutro zove ova iz Slavonskog Broda, ova iz Vinkovaca, ova iz Splita, ova iz Zagreba, ova iz Zaboka, iz Varaždina. Da, tako je to bilo i 90. Tako je. Poziv hrvatskog predsjednika i svi smo stali jasno odmah na branik domovine. Što ste vi na početku kad ste, evo već ste postali prvi hrvatski redarstvenik, već ste se učlanili, pripadnik ste postali Tigra Rakitje. Kako ste bili još na početku satniče aktivnosti? Naše iz početka bile su aktivnosti, mi smo bili policajci, ali već sad smo vidjeli da mi nismo neki policajci. Tu, na kraju odmah smo mi dobili jako brzo maskirne uniforme, s tim da smo nosili te uniforme 15 dana bez ikakvih obilježja. Naše su bile aktivnosti, znači, od čuvanja raznih štićenih osoba, objekata, od posebne važnosti. Jedna od tih je bila i televizija gdje smo imali daleko najveće ovlasti. Znači, kad smo čuvali televiziju, imali smo daleko, daleko najveće ovlasti. Od raznih skladišta. I to je se radilo je se po 16 sati minimalno dnevno i do 20. Sretali ste se sa običnim civilnim stanovništvom. Što su tad ljudi govorili? A ljudi su znali reći, gledali su nas čudno, kaže ovo jesu naši, ali imaju čudne uniforme tada dok nismo imali grbova. Ovo su naši, okretali bi se za nama. Bilo im je, nas je drago vidjeti i ja sam mali po rastu, tad sam imao 3 metra, ne metra. Da, bili ste ponosni na to. Ajmo se mi sad posvetiti ovom centralnom dijelu emisije, toj akciji. Znamo da je noć prije uoči Krvog Uskrsa prvi hrvatski predsjednik rekao sutra do 8 sati hoću da se ta barva revolucija zaustavi, da se jasno on pored pošte izvjesi hrvatski stijeg, jer to pobunjeno srpsko stanovništvo je imalo tu megalomanski zahtjev gotovo cijepit se od Hrvatske i da Plitvice budu sastavni dio takozvane njihove sa Ukrajine. Je, večer prije dobili smo zadaću, čak nismo mi takozvani obični vojnici, tada specijalci, nismo ni znali sve konkretne poteze koje su znali su naši zapovjednici. Uglavnom znali smo da idemo zauzeti jedan teren. Nismo znali ni do koliko sati ni ništa. To je bila akcija vodio naš zapovjednik Josip Lucić. I mi odlazimo na Plitvice. Nemamo pojma, tamo se susrećemo, s čim ćemo se susreći. Znači, vremenski uvjeti su tamo bili nenormalni. Snijeg je bio, ljudi su gazili po pol metra snijega i više. Magla, vidljivost je bila znači nekih 20-30 metara plafon. Da, pogotovo kad se uđe u onu šumu. Tako je. Ja tad to zovem da je to bila igra mačke i miša. Ko prvi koga vidi, tako se to događa. I do tad je bilo divno i krasno biti hrvatski specijalac, ali tad je krenulo kad su počeli žvižditi metci, pijukat, tad se prolila i prva krv i žrtva, bilo je ljudi ranjenih i svega. Tijek same akcije krenuo, mi smo se vozili sa više vozila. Znači, bili su autobusi, bili su kamioni, bili su kombiji. Ja sam se konkretno nalazio u predzadnjem kombiju Citroenu. Oni su nam bili zgodni pošto su imali bočno su se vrata otvarala, tako da smo mogli brzo iskočiti. Naši su pripadnici došli do prve barikade, tad je tamo ispaljen i onaj trombolon poznati. Koji srećom nije eksplodirao. I tad je jedan pripadnik jedinice Lučko, on je motornom pilom pilao te balvane. Oni su pucali po njemu, on se ni nešto nije obazirao, to je nemoguća hrabrost. Da li on nije čuo? Ležao je na podu i one balvane gotovo metar promjera i on je pilao. On je pilao, to su metci pucali, to je, da li on to nije čuo, ne, ali to je junačko djelo veliko koje treba odmah mu dati odličije junaka Domovinskog rata za taj jedan potez.
tu smo mi te ljude su naši zarobili i onda smo mi krenuli dalje. Tu su nailazili smo na svakakve ljude, imali su razno naoružanje, bili su i svakako obučeni. Znači, tu je uhvaćen i srpski zločinac Goran Hadžić u toj operaciji. Goran Hadžić je uhvaćen na kraju akcije. Znači, na kraju akcije on je uhvaćen, već je stala akcija. Već je, nažalost, došla vijest da je poginuo Josip Jović. I sad, znači, da se vrati na taj detalj od Gorana Hadžića, on je uhvaćen. Ja nemam pojma ko je to. Znači, ja dolazim, vidim čovjeka obučen normalno, našao se oko njega i pitan ko je ovo. Kao, mislio sam čak da je jedan od naših, nisam ga poznavao, nisam pratio toliko to. Oni kažu, zar ti ne znaš, pa to je jedan od ovih... Vođa pobune. Vođa pobune, pa ja govorim, momčino, dođi vamo, šta ti tu radiš, ovo ono. On kaže da ide na proputovanje. Kad smo ga prigledali, našli smo u njega nož, naoružanje i tako s tim da je on tamo bio ugrožen. Da, ide na proputovanje naoružanje. Tako je. Znači, vratit ćemo se prije na akciju. U samoj toj akciji bilo je naših pripadnika ranjenih, bilo je i sa druge strane njihovih pripadnika koji su isto bili ranjeni. Čak je jedan naš kolega pomagao jednom ranjeniku, privijao ga, mi smo ga kasnije zezali kako je on pomaže njihovima. To je ljudskost. Tako je. Naša ljudskost koju smo mi bili... imali smo u sebi, znači naš hrvatski narod ima u sebi jednu ljudskost tu. Da, ljudsku komponentu. I dolazimo negdje pred poštu, tamo prođemo hotel i dolazimo pred poštu u tom trenutku. Kako sam se ja ovih nalazio među prva 3-4 čovjeka od prve barikade do same akcije, tu je odjednom jedan naš kolega se stvorio i ja njega pitam kao, otkud ti tu, kao, pa evo mene tu, kaže, tu sad prošla trojica, kako on to rekao, na nas su počeli pucat rafalima, pojedinačnom paljbom. Meni je pala jedna grana po viziru, nisam pancirku nosio, nas trojica nismo nosili pancirke. Naš legendarni zapovjednik Šimunć se tada ljutio na mene što nisam nosio pancirku. Znao je da sam ja svoj. I kažem, u tom trenutku pala mi jedna grana na vizir. Sakrili smo se iza bukve. Jedan je ispod auta se sakrio, tamo nekog auto. I tu je, odjednom smo čuli, jedan je naš pogođen. E, tad je nastao šok za nas, sve pripadnike koje je to čuo. Ja sam se okrenuo ovako bočno sam se okrenuo, meni iza leđa nekih 7-8 metara. Vidio sam tijelo koje leži na leđu. U snijegu. U snijegu, na leđima, vidi se već krv. Iza odmah je naš pripadnik, sad sam zaboravio, tu su bili Čusto ili Zelenika, oni su prvi to vidjeli, oni su to rekli, sad ne znam, jedan od njih dvojice. Oni su pritrčali njemu prvi koji su mu išli pomagati i oni su to javili tu kao vijest i kažem u tim trenucima. Da li je to trajalo sekundu, minutu, ali to je tada je stala je sve. Stao je taj dijelić sekunde, ali mi neki smo morali, bili smo svjesni toga da moramo ići dalje, da moramo nastaviti tijek akcije. Da. Evo, već smo potrošili dosta emisije, imamo još 10 minuta, ajmo onako satniče na brzinu. Vi ste sudionici mnogih bitaka, rat je to nažalost postao stvarnost, počele su padati i prve žrtve u Domovinskom ratu, bili ste u Slavoniji, bitke se vodile u Verdutu, poslije u Kosovcu gdje ste i vi ranjeni. Erdut je bila jedan teren specifičan gdje smo mi bili, došli smo u okruženje. Čak sam, moram to spomenuti, tada zapovjednik koji je to vodio, mene nije htio ni voditi na taj teren jer je znao da idemo u teritorij koji je u okruženju se nalazi. Htio mene zaštititi u tom trenutku. Da. S tim da sam se ja pobunio. Ja sam se pobunio i htio sam da idem, pošto sam ja jedini od te ekipe koji ima borbeno iskustvo i
Tu smo doživjeli prvu topničku paljbu sa raznim minobacačima, tenkovima. Imali smo tamo 6 mrtvih koji smo kupili. Jedan naš bliski kolega je bio u komadima i tako. Ali imali smo još jednog tamo velikog neprijatelja, to su nam bili komarci od kojih se nismo mogli braniti. Da, vi nakon toga satniče odlazite na zadaću u Gospić. Tako je. Odlazim u Gospić, ali prije toga se moram vratiti. Ja sam bio ranjen petak 13.9. i prije toga smo svom jednom kolegi iz Gospića, mi smo govorili di prije krene pucanje, tamo idemo i ja i on. Pošto krenulo prije u Gospiću, ja sam svoje obećanje održao pod šavovima, pod ranama koje mi nisu zarasle, otišao sam u Gospić, preuzeo sam, bio sam na funkciji dozapovjednika bojne, tada je bila ta 118. 9. kao u formiranju i tamo smo odrađivali te specijalne razne zadaće, jer sam doveo još ljudi sa sobom, gdje je bilo, bili su jako teški uvjeti, to je bilo ono za nevjerovat koje smo sve mi zadaće izvršavali. Nakon toga moja matična postrojba je vršila pritisak na mene da se vratim. Znači, ja sam bio postavljen na mjestu zapovjednika satnije da se vratim u svoju matičnu postrojbu gdje sam ja se i na kraju morao vratiti. Tamo su ljudi koji, moji suradnici, tražili da se vratim. Onda sam se uključio u tijek rata. Zapadna Slavonija, gdje je isto, recimo, ja sam Dalmatinac, gdje je naša prva brigada koja je sastavljena od svih pripadnika iz svih mogućih mjesta. Hrvatska u malome. Hrvatska u malome. Plus Hercegovina. Tako i Bosna, naša i Hercegovina. Bilo je i normalno iz dijaspore ljudi. Mi smo imali priko 100 mrtvi, znači 1991. godine u Zapadnoj Slavoniji. Da. Tako je. Nakon toga odlazimo, znači vidno desetkovani gdje su nam ljudi poginuli, odlazimo na južno bojište u tom trenutku, evo sad se cili i naježim kad se sitim, kad spominjem te poginule razne ljude koje niko i ne spominje. Imali smo jednog dozapovjednika tada bojne Luku Brkljaču koju, da li će se go sit, nest, imali smo jednog Ahmeta Mimiševića, kojem je samo naših jedno vozilo moglo otići na sahranu. Jer nismo mogli, mi smo izvršavali svoje zadaće. Tako i našem Josipu Joviću. Rijetki su bili na sahrani jer nismo mogli ići. Morali smo... Da, Hrvatska je tad bila u plamenu, trebala je spašavati. Bila je u plamenu. Kažem, svi ti naši poginuli, nažalost, dolazimo u ovo sadašnje doba. Sad idemo najviše na sahrane. Jer umiru nam ljudi mladi 50-ih godina kao... 51 godinu i 7 mjeseci je prosjek. Sad idemo više na te sahrane, onda nismo imali kad ići. Da, nakon 93. satniče dolazi do preustroja u vašoj brigadi novog rasporeda. Koji je bio vaš daljnji put do kraja 95. godine, ratni? Odlazim na školovanje i na školovanju se tamo formirala se jedna... Reći će me da će se formirati jedna... tada specijalna postrojba izvidničko-diverzantska satnija glavnog stožera. To je bila mala postrojba koja je u svom sastavu morala imati najmoderniju opremu. Kako sam ja to volio, priključio sam se tamo. Bili smo smješteni u Puli zbog more, ali smo bili izvidnici, diverzanti, padobranci i ronioci. Tamo je bila jedna jedina barokomora koja je bila u funkciji. Uglavnom, to su bili u to doba daleko, daleko. Najspremniji momci koji su se pripremali, izvršavali zadaće. Ja sam čak tad imao i nekih zdravstvenih problema. Jedno par mjeseci sam izbivao. Nakon tih obuka krenuli smo na borbene zadaće. Došlo je do isto našeg preustroja. Nas je bilo nekih 20-ak i tad moram spomenuti kad smo otišli
Otišli smo, probili smo u Livanskom polju, kad smo probijali liniju koja je bila tri godine tamo neke, tri godine. To mi je bio jedan od najtežih borbenih akcija koje se moraju izvršiti. Znači, mi smo napadali njih dva puta dnevno, tri dana. Ispaljivali smo granata i došli bi do njih na nekih 10, 15, 20 metara. Ispalili bi Rafal 2, 3, kud koji mili moji. Onda smo se skakali, bacali niz te padine planine. I onda je, smo uspjeli to jedva probiti. Nakon toga sam bio u Oluji, pribačeni smo u Oluji. Znači, isto tamo gdje smo počeli naše prve zadaće. Lika blizu Ljubova preko Vrhovina, preko tih Padina Velebita, gdje sada stanuje naš zapovjednik, jedan Šimunić blizu, i mi smo došli do naše krajnje odredište, bilo tada mog pravca, nas 20 Korenica. Da. Nakon toga otišli smo dalje prema Mrkonj, Šipovo, Jajce i sve to. I završava rat. Jasno, vi ste se tad umirovili, demobilizirali, rekli bismo tako. Možemo slobodno reći, satniče, kako je 90. puhnula bura sa promjene, i to vaše promjene, probudile drniške domoljubne Hrvate. Donijela vam je novi čisti početak. Evo, danas se na to istoj satniče buri suši najbolji pršut na svijetu, kako vole kazati Drnišan. On je specifičan pored te bure sa promjene, zahvaljujući i, ako se ne varam, i gljivici koja vegetira, kako smo to čuli, na širem drniškom području. A evo, vama je bura sa promjene donijela novi životni mir, ili, ajmo reći to tako, novi početak. Tako je. No, rekao bi na to, stao je rat, stao sam i ja sa ratom, tako sam odredio. Kad stane rat, više ne želim biti u vojsci. I krenuo sam sa svojom obitelji, sam vratio se na svoje zapaljeno imanje, takozvano sad je imanje. Sad sam sa ovim svojim rukama podigao i stvorio skupa sa svojim prijateljima Tigrova i iz drugih raznih postrojbi koji su mi pomagali svih ovih godina. Sam izgradio jedno kameno imanje. S tim se ponosim. A ne samo ja, nego se ponosi svi ti ljudi koji dođu, koji vide da hrvatski branitelj mora živjeti dalje, mora pričati o Domovinskom ratu, moramo se družiti, moramo nažalost ići doktorima, moramo ići na sahrane. Ali najbitnija stvar je da čovjek se osjeća korisnim. Znači, ako si ti zaboravljen od bilo koga, zaboravite, kaj je zaboravili svi na nas, nisu. Sjetimo se mi svi onih ljudi koji se nisu znali od Hrvat tome šta će se... Da, nažalost, više od 3000 suicida. Tako je. I ja sam imao taj isto problem kad je to stalo, šta kako, šta sad radit. Pokušavao si ovo ono. Našao sam svoj mir, znači, u tom svom kamenu, u tom svom selu, na svom imanju, tamo gdje jako malo stanovnika živi, nažalost, u svim malim sredinama, svi hoće ići u gradove, ali ipak nisam htio da budem po kafićima, nego da budem svugdje. Da. Da budem i tu, pristan na selu, da stvorim nešto. Znači, na sve ovo moram reći. Šta hrvatski branitelj radi? Hrvatski branitelj voli domovinu. A šta hrvatski branitelj traži? Traži da ga domovina poštiva. Da, znači, jednostavno, bez prevelike pompe, samo jedno dostojanstvo, jedna počast koju su hrvatski branitelji doživjeli. Samo u zadnjih 8 minuta emisije, ono na što ste posebno ponosni, ja osobno sam čovjeka upoznao, bio mi gost emisije prije 2 godine, snimili smo to zajedno u Zagrebu, to je naš novi ministar hrvatskih branitelja, vaš suborac, ratnik Tomo Medved. Tako je, jedan od nas koji je počeo od običnog vojnika, on je došao i do generala. I nema, što se tiče njegovog ratnog puta, i čovjeka koji će izvršavati svoje obaveze i dalje pomagat će, kao što je i do sada
pomagao ljudima. Samo ovim putem ću reći hrvatskim braniteljima da ne mogu znati šta traže. Da ne mogu, niko nije da će odmah sve riješiti probleme. Znači on mora treba strpljenja, rada, reda, mira. Prije par dana nam je bio, da zaključimo zadnju osmitu emisije, bio nam je ministar tu, pa je bio nam je na proslavi 9. bojne njegov zamjenik Ivan Vukić Niper, naš također Drnišanin, Šibenčanin. Evo, vjerujem da smo kroz ovih pola sata malo popričali vama o prvoj brigadi, da smo se sjetili prve žrtve Domovinskog rata. Što reći za kraj, poruka braniteljima, osjećaj ovdje u studiju televizije Jadran? Gledam gdje ima snajpera, da li me ko snima, hoće li me di ko skinut. Onda kad se čujem, vidim to prva crta, nisi na prvoj crti, mada kažem ja, mi smo branitelji, ali znao sam reći ima li šta iza nas napadače, jer smo nekada bili u funkciji napadača, ne samo branitelja. Mi smo svoje branili, ali smo morali svoje ići i napadati. Šta reći, hvala braniteljima. Neka ustraju, neka izdrže, moramo i dalje gajit priče o Domovinskom ratu. Da, satniče, evo, hvala što ste bili s nama, lijep pozdrav i do neke prigode, vidimo se opet. Hvala i vama i televiziji Jadran. Evo, cijenjeni gledatelji, poštovani gledatelji, bio je s nama umirovljeni satnik Hrvatske vojske iz postrojbe Tiga Rakite, čovjek koji je bio u toj akciji kada je poginuo i prva žrtva Domovinskog rata, naš Josip Jović. Završimo sa onom našom rečenicom prvog hrvatskog predsjednika, neka uvijek i sve za Hrvatsku, a našu jedinu vječnu Hrvatsku. Nizašto pozdrav vama, domovinskoj iseljenoj Hrvatskoj, a posebno pozdrav vama, dragi hrvatski branitelji, ma gdje god bili.